Odmah nakon što je otkrivena afera s mesom u Bosni i Hercegovini, Turska je zatražila pooštravanje mjera prilikom provjere porijekla mesa, ali je poručila kako će umjesto 15.000 tona u ovoj godini biti prepolovljena kvota mesa namijenjenog izvozu. Ova vijest u najvećoj mjeri pogodila je uzgajivače junadi na domaćem terenu. U početku smo imali jedan prijateljski gest Turske nakon poplava i katastrofa koja je zadesla Bosnu i Hercegovinu i taj prijateljski gest smo u već našem izgleda oprobanom duhu uspjeli da narušimo i da pokvarimo te odnose koje smo mogli jako dobro da kanališemo i da uradimo. Poljoprivrednici s razlogom strahuju za svoju proizvodnju. Na području Semberije skoro svako domaćinstvo krenulo se intenzivnije u prošloj godini uzgoju tovnih junadi, čemu je kumovao siguran izvoz mesa u Tursku i dobra otkupna cijena. Međutim, sada turnusi puni, bikovi rastu, a otkup stao. Znači do 600 kila kad ga hraniš, to je već manji utrošak hrane i bolji napredak, a preko 600 do 800 i 900 kao što idu sad, to pojede bruku, a ne dobije ništa. I to je narodski rečeno duplo golo. Juniće meso sam davao ovo za izvoz za Tursku, što je bilo, pa čekam, evo imam još sad dva neka bika pripremljena za april mjesec, čujem da treba sad mesoprodukt u Bjelj da počne da otkupljuje. Podsjetimo, ranije postignut dogovor za bescarinski izvoz goveđeg mesa u Tursku podrazumijevao je da proizvođači, prerađivači i izvoznici osiguraju tek jedan uslov, da meso koje se izvozi u Tursku bude s domaćom deklaracijom, odnosno porijeklom proizvodnje u Bosni i Hercegovini, što su neki mesoprerađivači lako prokockali.